Pivamo sa zvijezdama, odlično se osjećamo ovdje u ovom našem dijeliću malom za izvođače. Svi su jedni drugim apsolutno podrška. Možda mrvica treme, ne ovdje, malo dalje. Možda mrvica treme prije izlaska na pozornicu. Emilija i Robert. Robert i Emilija nastavljaju napredovati. Žiri prošle subote nije imao primjedbe čak ni na odabir pjesme. Napokon je ispalo da sam pogodila pjesmu. Mislim da ga je pošteno pričepila. Namjerno naglašavam ovaj glagol ispalo jer je to Robijevo, bravo Robi. Pričepila, to je zgodan izraz. Tako da opet ništa od komplimenata vezano za mentoricu. I dalje sam loša. Ostvario mi se dječački san, pjevao sam Elise. Ipak ti možeš ne samo obojiti jednu stvar, nego i otpjevati. Što se mene tiče, moja misija je završena. Meni se sviđa što ste se uspjeli prilično intonativno počistiti. Nastao sam uživati, nastao sam se upustiti. Stalo mi je jako bilo da ta Elis izađe iz mene. I ono kad su jako visoki, to ono isto biti mudar. Ne moraš baš sjedat ako nisi siguran. Da to pa, znaš, da se malo očveraš. Malo sam se isto nastao skriti za njegove boje glasa. Nisam trebao toliko. Sad da idem vratiti film, pokušao bi to dozirati još manje. Hoće li biti bolji u novom filmu, vidjet ćemo kada nam otkriju kako su uvježbali Soul. Ovo sa što nas čeka je možda najteže, jer je žanr takav da trebaš biti crnac. Ova pjesma sadrži dosta toga što smo mi radili u proteklih mjesec dana. Ne diče me nikakvi crnački geni. Pokušat ću se uklopiti na način da će moja dinarska emocija izaći iz mene. Ja kao glumac emotivno se dajem na neke, kroz nekakva druga sredstva, kroz nekakve druge alate, ali evo, vrijeme je da i zapjevam. Pa i so. 20:57, Duško, po Barbie time-u. To ti je vrijeme za poljubac. Što? Za poljubac. Napokon. Veliki hit Let's Just Kiss and Say Goodbye. Pjeva će Robert. I Robert i Emilija. This has got to be the saddest day in my life. Honey, I call you here today for a bit of bad news. So when you turn and walk away, don't look back. 'Cause I wanna remember you just like this. Let's just kiss and say goodbye. So many things to say. Please don't stop me till I'm through. This is something I hate to do. We've been meeting here so long. What we've done, all was wrong. Please, darling, don't you cry. Let's just kiss and say goodbye. It's gonna hurt me, I can lie. It's gonna hurt me, I can't lie. Maybe you'll meet another guy.